onaj uzmi na digi. Da dijagonalu dobio. Ti vodi, pošto ćeš ti ovdje najviše. Ne, stavlji, ti slobodno stavlja. Ja bi ima greda, da. A treba li se sve? Marke. Dole Armine, polako. Tu. Eto, tu je kao čvrsto. Odvalno udari trag, lajš. Provjeri i onaj sam. Provjeri oba dvije grije. Aj sad. Ja nam provjeri ovom sam. Ovaj postavlja kako je postavlja, ne reći. Još zvali, on je postavio.
Vam, prepusti vam, ne. Gdje nam tu? Da li tako je? Ha? Malo. Prva nisu na sjeti, konzumenti sjeti. Živi se, živi u šumi, sjeti ovdje, ne sjeti. To treba malo podići, a dole svakak ima ona malo, mogu sam ostati. Bojima Boga, čovjek. Tu možemo staviti. Mora stati. Tek.